Gledajte, nismo vas ni primijetili. Pozdrav. Nakon dugo vremena smo zajedno, a nama je pripala velika čast da pričamo o javnoj djelatnosti naše škole, što uopće nije lak zadatak, jer i učenici i profesori stalno nešto rade i stalno se dešavaju nova zbivanja u našoj veseloj školi. Naše nastupi prvo počinju u školskoj dvorani, koju mi zovemo sedmica. Nije nas strah svirati pred prijateljima, roditeljima, koga god pozovete. Ali nakon nekog vremena, kada se ufuramo u to što radimo, pređemo u predivnu veliku mramornu dvoranu Pomorsko-povijesnog muzeja Hrvatskog primorja, to je Guvera. Nastupamo na svečanostima našeg grada i županije, koja nam je i osnivač te nas podupire u našim ludim idejama i pomaže nam da budemo bolji. Česti smo glazbeni gosti u vrtićima, školama, humanitarnim akcijama, domovima za starije i nemoćne i uvijek smo za akciju! Nastupamo na raznim natjecanjima kao solisti, članovi komornih sastava te zborova. Sudjelujemo na raznim seminarima gostujućih profesora i pokušavamo iskoristiti svaki trenutak sa našim učiteljima za vježbanje, stvaranje i napredovanje. Putujemo i otkrivamo nova prijateljstva. Pokušavamo približiti klasiku malima, a i velikima, te zato održavamo edukacijske koncerte. Ukratko, baš smo face. Ako mislite da se ne snalazimo u modernim notama, varate se. U stvari, to smo vam dokazali prošle godine u Guveru, na Gugu, večeri filmske glazbe. Se sjećate, stvarno je bilo čarobno. Bilo je masu ljudi i ja sam bila voditeljica. I taman sam taj dan promukla. Super, no, nema veze. Bilo je čarobno i prekrasno. Svirali smo razni hitove u različitim glazbenim sastavima. Imali smo čak i svoj rock band. Prepuno ljudi, prepuno dobre vibre i odličnih glazbenika. Ove godine smo vam pripremali isto tako nešto predivno i čarobno. No, to se ne može održati. Zato dođite druge godine! Čekamo vas!